Kako vam se sviđa rješavanje problema brodogradnje? Pa gledajte, brodogradnja je objektivno vrlo kompleksan problem. To se mora priznati. Nisam proteklih tjedana išao sad u detalje. Dakle, vidim da su neke ponude prihvaćene, neke su odbačene. Nisam niti u bivšoj vladi zapravo uopće imao doticaj sa brodogradnjom. To je bilo kod kolege Popijača. Ono što je zasigurno nužno, mislim da i u tom smislu vlada ima tu odgovornost, a to je uspostaviti i komunikaciju, dakle poslovnu, potencijalnu suradnju sa velikim svjetskim igračima. Znamo gdje se oni danas nalaze, na istoku. I ne samo na istoku. Dakle, u tom smislu postoje mnoga rješenja. Ključno na kraju danas je zapravo da imate tržište za proizvod koji proizvodite. Kad govorimo o brodogradnju u načelu, brod je danas zaista od cjelokupne hrvatske industrije možda i najkompleksniji proizvod, prije svega izvozni proizvod koji Hrvatska ima, i mislim da se za njega vrijedi i treba boriti.